bacat vijenac, a ne reći ime kome bacate, znači da se radi o laži. 17.11. je za nas veliki petak. Kršćani i katolici znaju što je veliki petak. Prema tome, ovakve performanse koje se događaju iz godine u godinu, poručujemo da više nećemo dopustiti. Ovo je zadnja godina, na kulturan, na lijep način. Gradonačelnik Penava je poslao poruku premijeru. Postoji zakon koji je donijela njegova vlada o Vukovaru, mjestu posebnog pijeteta, i više ovo trpiti nećemo. Na godinu nemojte nas tjerati, Vukovarce, da moramo ponovo se organizirati i ponovo spriječiti takve stvari, jer ako nas gaze naše dostojanstvo, trpimo godinama. Dosta je bilo, završena priča s ovim performansima. Zašto vi mislite da je to performans? Je li po vašem mišljenju onda srpskim žrtvama ne treba odavati počast? Ljudima koji su nastradali... Gospođo, mogu vam ja isto reći za neke ljude koji su nastradali u Vukovaru u 8. mjesecu. Gospođo, u kojem je mjesecu? Samo mi morate reći u kojem mjesecu. U 8. mjesecu, gospođo draga. Ovako, stradalo je pripadnika vašeg naroda i 4.7. Ja ću vam reći. Je li tako? Je, sa puškama u ruci u civilnoj odori. Ovo su bili civili u gospođo, ja vam konkretno odgovaram. Civili koji su se 4.7. borili u ulicama Kozaračka, Lička, Stara Banijska, Nova Banijska, Slavonska, su imali puške u rukama kojima je JNA podijelila krajem 90. godine. Prema tome, bio sam u toj akciji, točno znam o čem govorim, bojim se da vi ne znate o čem govorite. Svaka srpska kuća je imala oružje od JNA koje je podijeljeno 90. godine. Ko je imao pušku u ruci nije civil. Mogao je odjeću imati kakvu god je na sebi imao. Masa Vukovaraca koja je branila ovaj grad do pada grada bila je u civilu, ali imala je pušku u ruci. Nije to bio civil, to je bio hrvatski branitelj. Prema tome... Ko je odveo gospodina, možda će gospodin Josić znati zbog... Vrlo rado će vam i gospodin Josić... Mi ovdje pričamo, gospođo, samo malo vas, ovo je predsjednica, nije ovo razgovor vaš. Evo, ja ću odgovoriti kratko. Ako imate 17.11. znate ime, recite nam. Recite nam. Ja ću kratko i jasno. Znači, gospođa je malo prije rekla u 8. mjesecu. Ja nemam ništa protiv ako ima žrtava u 8. mjesecu, i ako se slažemo s ovim što je Čipe rekao, ako je neko imao radio stanicu u kući, ako je neko imao snajper, to nisu civili. Kao drugo, nek dođe u 8. mjesecu i nek baci vijenac. Zašto dođe 17.11.? Znači 17.11. sigurno nisu Srbi uvijani u gradu Vukovaru. Prema tome on može doći u 7. mjesecu, može doći u 8. mjesecu i baciti vijenac i reći ovo je za žrtve u Vukovaru. Ali 17.11. ne može reći da je to za civilne žrtve u gradu Vukovaru. Dobro, evo sad jedno pitanje. Slobodno. Kako vi onda mislite to zabraniti? Sad ste rekli da je ovo posljednja godina da ćete to dozvoliti da se... Kao i Škabrnja. Isto kako je Škabrnja poslala da nisu dobrodošli i neće doći u Škabrnju, tako će i Vukovar postati. Vukovar se znao uvijek oduprijeti. 1991. godine, vi jako to dobro znate, odupro se i nelegalnim pločama koje su postavljene sa krivotvorenim popisom stanovništva iz 2010. godine, pa je rekao onima koji su nametnuli ploče, nećete biti u koloni sjećanja. Nemojte nas svim dozvoljenim sredstvima, a dozvoljeni sredstvo je i prosvjed. To je dozvoljeno legitimno. Mi smo zato borili, gospođo draga, 1991. godine za demokraciju. Pa vi mi postavljate pitanje, vama se i obraćam. Ste rekli mom narodu, znate ko sam ja. Znam ja vrlo dobro ko ste vi, ko što vi što znate što sam ja, i to je u redu, da znamo. Prema tome, znaćemo se mi postaviti, nemojte vi voditi našu brigu, vrlo dobro ćemo se mi znati postaviti na legalan, legitiman način koji zakoni Republike Hrvatske propisuju.